AliExpress haul, prvi dio. Danas otvaramo 3 najskuplja paketića koja sam naručila, a vezana su za video kreatore, odnosno za nas koji kreiramo video kontent sa telefonima. Na TikToku sam negdje vidjela, ne znam, stvarno ne sjećam se, na nekom stranom je profilu, da su naručili ovaj kao ring light, odnosno ovaj kao LED light, koji je 10 puta bolji nego ring light. I mene je to zaintrigiralo. Ja sam onda to istraživala. Sad ću vam pokazati o čemu se radi. Dobije se puco za korištenje, LED light, kao mant. Kao je za telefon nastavak. Ovdje je šuplje, USB kabel s tim. Ovdje je USB port, imamo tipku za smanjivanje svjetla, za pojačavanje svjetla, za paljenje i gašenje svjetla, ali i za mijenjanje temperature svjetla. Kao što možda vidite, ima 60 lampica, neke su hladnih tonova, neke su toplih tonova. Možete da imate hladno svjetlo, ako je toplo svjetlo, a možete da imate i ovo neutralno. Jeste spremni? Ja vam ne mogu pisati koliko ovo je jako svjetlo. Sad ćemo malo da pojačamo. Trenutno je na najvećoj jačini. Sad ćemo malo da smanjimo. Stavit ću zapravo na najniže da vidimo koliko osvjetli sa najnižom jačinom svjetlosti. Po meni je ovo najbolja, barem ovako za na blizu snimanja. Kako dobro zgleda. Došla sam sad u hodniku koji je mrkli mrak, jer sam htjela baš da vidim koliko zapravo osvjetli. I ovo je fenomenalno. Ovo je najmanja jačina svjetlosti i ovo je savršeno. Trenutno smo u mom hodniku u kojem je ugašeno svjetlo. Sad ćemo paliti. I ovo je najmanja jačina. Sad ćemo povećati do kraja da vidite zapravo koliko osvjetli. Definitivno od mene ocjena za ovaj proizvod, znači na prvu je 10 za 10. Savršeno. Ukoliko vas bude interes ovaj proizvod, slobodno se javite ili na Instagram ili na TikTok, pa ću vam poslati link tačno ovog prodavača. Znači ja sam sad provjerila, siguran je, brzo je došlo. Djelomično brzo je došlo, ali je došlo tačno ono što sam naručila za razliku od prošlog puta. Tako da slobodno se javite da vam pošaljem link. Idem odmah da snimam sljedeći proizvod, pa i to nakon objavljujem. Hvala na pažnji. Ćao!